Dragi naši, hvala vam što ste i ovaj tjedan s nama u emisiji Tura kulture. Za vas smo i ovoga tjedna pripremili pregled najvažnijih kulturnih događanja. Pogledajte što vas očekuje u današnjoj emisiji. U ovo tjedno emisiji Tura kulture pogledajte. U Muzeju Mimara otvorena je izložba fotografija Pop Zo Damira Hojke. U Histrionskom domu održala se premijera predstave Uspjeh preko noći. 2018. godina bila je iznimno uspješna za Zagreb film. Donosimo vam detalje ovogodišnje Noći muzeja. A u intervju tjedna razgovarali smo s predsjednikom Društva hrvatskih književnika Đurom Vidmarovićem. Najpoznatija kuća hrvatske animacije je Zagreb film, koja već 60-ljeća na radost domaće, ali i svjetske publike radi prepoznatljive animirane filmove, može se pohvaliti festivalskim prikazivanjima animiranih filmova domaćih autora na međunarodnim festivalima u 2018. godini. Slijedi rubrika Kulturna praksa. Ljubav prema animiranom filmu stvara se još u najranijem djetinjstvu i gotovo da ne postoji dijete koje veže svoje djetinjstvo uz omiljene animirane filmove. A neki od tih filmova nastali su upravo u produkciji Zagreb filma, koje za osnovne školce imaju čak i školu crtanja. I već godinama imamo školu crtanog filma za najmlađe, znači to je za djecu iz osnovne škola. Može se prijaviti na našoj web stranici www.zagrebfilm.hr. I natječaji su u više manje otvoreni preko cijele godine, mogu se priključiti djeca i kasnije, iako su grupe u principu se formiraju u 9. mjesecu. Zagreb film se može pohvaliti da je 2018. godina bila iznimno uspješna, te su po međunarodnim festivalima distribuirali ukupno 28 filmova. Prošle godine baš se radi o jednoj uspješnoj godini, mi smo u distribuciji imali 28 filmova, znači filmovi koji su proizvedeni 2018., 2017. i 2016. Oni su ukupno imali preko 200 festivalskih prikazivanja i baš možemo izdvojiti neke koji su se pokazali najboljima. Evo, recimo Bijela brana, dječji film Mirana Miošića koji je bio na preko 50 festivala, što je u prvoj godini, očekujemo da će se taj broj povećati u ovoj. I evo upravo sad imamo u Clermont-Ferrandu koji je jedan od najvećih europskih festivala kratkog filma. Predstavljeni smo u konkurenciji sa filmom Pužić slikar. To je film namijenjen djeci do 5 godina. I u online izboru je film Danila Šulića ispod kojeg su samo kamena ispuzali. Evo, možemo i pozvati vaše gledatelje da glasuju online na službenoj stranici festivala Clermont-Ferrandu. Planovi za 2019. godinu su veliki, a dobra vijest je da bi ove godine mogli imati još veći broj filmova koji namiravaju prijaviti na festivale. Festivalski posao nikad ne prestaje. Uvijek se rađaju novi festivali, festivalski natječaji su uvijek otvoreni, nema nekakvog zastoja u tom procesu. Novi filmovi stalno dolaze, mi sada za 2019. očekujemo 12 novih naslova, očekujemo 4 naslova sa Akademije likovnih umjetnosti, sa njihovog odjela za animirani film, tako da pomažemo i akademiju i studente i bavimo se time. Imat ćemo, znači, kroz 2019. ćemo imati skoro 36 filmova. Zagreb film je institucija koja postoji 60 godina, a sa svojim originalnim pristupom crtežu, animaciji, sadržaju i uopće pogledom na umjetnost animacije, do sada su realizirali svjetski poznati crtano-filmske serije poput Hound for Hire, Inspektor Maska, Profesor Baltazar i Leteći medvjedići. U Histrionskom domu održana je hrvatska preizvedba satire Uspjeh preko noći, autora Davida Mameta, a u režiji Saše Broz. Riječ je o predstavi koja se bavi o prevlasti i moći na hollywoodski način. Slijedi rubrika U tri čina. Satira Uspjeh preko noći progovara o jednoj tipičnoj hollywoodskoj priči, smještenoj u filmskoj industriji, u kojoj se satiričnost prepoznaje u svim sferama života,
kako izgleda muški svijet u kojem se vodi borba za prevlast i moć, u svijetu gdje se vrti veliki novac, tema koja bi mogla privući mnogobrojne gledatelje u Histrionski dom. A važnost ove teme uvidjela je redateljica predstave Saša Broz. Moram biti iskrena, tekst je zapravo odabrao mene. Naime, Ivan Goran Vitez, koji je prije 10 godina otprilike tekst donio ravnatelju Histriona Zlatku Vitezu, a koji je isti tekst preveo, eto, tekst je čekao punih 10 godina zapravo da se otvori prilika i da ga ja zgrabim. Ovo nije moj prvi susret sa američkom dramaturgijom. Mislim, zapravo vrlo točno, prva moja režija u životu profesionalna bila je zapravo američka dramaturgija, dakle Mary She's Got Ljubav, predstava koja se radila u maloj sceni i ta predstava igrana na Off-Broadwayu. Evo, mi se sad bavimo Broadwayom, dakle bavimo se zapravo broadwayskim hitom, tako da oni koji ovaj trenutak ne mogu skoknuti do Broadwaya da bi pogledali Speed the Plow ili Uspjeh preko noći, mogu doći u Histrione. Ova višeslojna predstava smještena je u američki svijet filmske industrije, gdje se dva producenta bore za uspjeh preko noći, a obzirom na to da je riječ o pozamašnim iznosima, borba za uspjehom je i okrutnija. U hrvatskoj preizvedbi uloge tumače Lana Gojak, Franjo Kuhar i Vladimir Posavec Tušek. Ja igram Karen. Karen je cura koja je privremeno došla na taj posao, na posao tajnice, u jedan muški svijet, muške komunikacije, i iako je na prvu jako zbunjena i ne zna uopće ni šta da radi, ni kako da se ponaša, na kraju na neki način obrlati dečke. Radi se dakle o dvojici producenata koji pokušavaju snimiti jedan film, hollywoodski. Vjerojatno mi smo to karakterizirali da je neka B produkcija sa 50 crnaca. Pa meni je zabavno, ova uloga zbilja i pruža jedan luk, onako možeš napraviti jedan lijep luk što se tiče lika i ima, što bi rekao Bobby Gold, kog igram, ovo je veliki uzbudljivi svijet punjen naglih preokreta. Ovaj britki memetov dijalog američke dramaturgije do sada je bio toliko uspješan na mnogim svjetskim kazališnim pozoricama diljem svijeta da su se u ulogama između ostalih našli i apsolutne zvijezde filma. Jeff Goldblum, Kevin Spacey, ali i pop zvijezda Madonna. Uspjeh preko noći možete pogledati 5. i 9. veljače u glumačkoj družini Histrion. U Muzeju Mimara otvorena je izložba umjetničkih fotografija Damira Hojke pod nazivom Pop Zoo, na kojoj su izložene fotografije ugroženih životinja koje se nalaze u Zoološkom vrtu u Zagrebu. Slijedi rubrika Galerije i zbirke. Hrvatski fotograf Damir Hojka, promatrajući životinje u Zagrebačkom zoološkom vrtu, dobio ideju za novu izložbu fotografija pod nazivom Pop Zoo, ali ovoga puta odlučio je fotografirati životinje koje su ugrožene i kojima je nužna zaštita. Ideja, kao i uvijek, barem meni, dođe na način da promatram neke stvari, onako radoznao sam, gledam, razmišljam o njima i u jednom momentu mi se počnu događati neke slike, mi se pojavljuju, koje nakon nekog vremena inkubacije, da to tako kažem, se postave na način da mi smo one koje trebaš vizualizirati. I tu krenem u nekakav početak projekta, dakle u neku predprodukciju, radim nekakve probne fotografije. Na osnovu tih probnih fotografija gledam da li to je ono što sam si ja zamislio, i kad više manje imam nešto za pokazati, onda razmišljam s kim to spojiti. U ovom slučaju te faze nije bilo s kim to spojiti, da se znalo s kim ću spojiti. Dakle, budući da je inspiracija nastala u Zoološkom vrtu, dakle, logično je bilo da prvo razgovaram sa Zoološkim vrtom, i našao sam na odličan odgovor s njihove strane. Dakle, oni su bili oduševljeni sa tim što su vidjeli, i upravo su i oni planirali jednu akciju koja bi išla u smjeru osvješćavanja ljudi da postoji niz nekih životinjskih vrsta koje su ugrožene, tj. Pred istrebljenjem. I tu smo, dakle, našli našu točku dodira, i u stvari smo odabrali 11 životinja koje su upravo u tom jednom programu unutar kojeg je i naš Zoološki vrt, a to je upravo taj program za očuvanje ugroženih životinjskih vrsta, i tu je u stvari onda se rodila ova serija. Naša misija i fokus je edukacija, istraživanje i zaštita. Tako da mislim da i ovom izložbom dokazujemo i želimo senzibilizirati javnosti koliko životinjama ne treba samo divljenje, nego im je nužna i zaštita. Pa je tako jedna dugogodišnja suradnja sa Damirom Hojkom evo rezultirala i ovom, rekao bih, možda i iznenađujućom ili pomalo u nekim dijelovima šokantnom izložbom. Naime, Zoološki je došao u Mimaru. Zoološki je snimio
odnosno Damir Hojka je snimio životinje, odnosno sve naše životinje i sve su ugrožene vrste i time smo željeli senzibilizirati javnost, ali na jedan drugačiji način. Ne viđa se često da se životinje zoološkog vrta snimaju na ovaj način, da se naprave ovakve umjetničke fotomontaže sa ovakvim bojama, obično se životinje divlje snimaju onakve kakve su u prirodi. No, osim samog umjetničke vrijednosti ovih fotografija, najveća vrijednost je upravo to pokazati javnosti da Zoološki vrt grada Zagreba, ne samo kroz ovih 11 ugroženih vrsta, nego kroz još mnoge druge, radi na programima njihove zaštite u prirodu, uzgoja, preintrodukcije i sl. U Muzeju Mimara prepoznali su važnost i poruku ove izložbe, te su nastavili uspješnu suradnju s fotografom Damirom Hojkom, koji je u sklopu ove izložbe izložio ukupno 11 fotografija velikih formata, nadahnutima pop artom. Učinilo nam se kad smo čuli za cilj njihovog zajedničkog projekta, a to je zapravo briga, čuvanje, pružanje pažnje tim bićima koji bez naše pomoći teško zapravo da bi mogli opstati, učinilo nam se zaista sjajnim da otvorimo naša vrata i udomimo ovaj projekt, jer na kraju to je u temelju djelatnosti Muzeja Mimara. Uz sjajan, bogat fundus muzeja, uvijek biti u tijeku suvremenih događanja, vrhunski suvremenih izložbe i ovakovih projekata. Damir Hojka fotografijama u crno-bijeloj boji okruženim ružičastom bojom otvorio je pitanje je li sudbina ovih životinskih vrsta crna, ružičasta ili u cijelom spektru boja. Izložbu Pop Zoo možete razgledati u Muzeju Mimara sve do 17. veljače 2019. godine, a slobodan ulaz očekuje vas i u noći muzeja. Ostajemo i dalje u rubrici Galerije i zbirke. Najpoznatija i najiščekivanija muzejska noć u Hrvatskoj je svakako Noć muzeja, koja se ove godine održava prvoga dana u veljači u muzejskim ustanovama u Republici Hrvatskoj, a u njoj sudjeluje 110 gradova i općina. Najveći broj posjetitelja, njih čak 70.000, posjećuje muzeje u Noći muzeja, kada je ulazak u hrvatske institucije besplatan, a upravo ta mogućnost pruža im priliku da obiđu nekoliko muzeja i izložbi koje su propustili. Ove godine 14. po redu Noć muzeja održat će se 1. veljače u cijeloj Hrvatskoj u periodu od 18 sati pa sve do 1 sati iza ponoći. To je jedna od najznačajnijih manifestacija koje Hrvatsko muzejsko društvo organizira na nacionalnoj razini u 110 gradova i općina širom Hrvatske i u kojoj sudjeluje oko 250 različitih sudionika. Hrvatsko muzejsko društvo već 14. godinu za redom organizira spomenutu manifestaciju, ali svake godine s drugačijom temom. A ove godine odlučili su temu posvetiti muzejima i inovacijama i digitalnoj budućnosti. Tema ove godine je posvećena muzejima, inovacijama i digitalnoj budućnosti, s obzirom da smo željeli na neki način naglasak staviti koliko je danas digitalna tehnologija, inovativna rješenja i moderni načini prezentacije važni ne samo u muzejskim nego i u drugim kulturnim institucijama, pogotovo kada govorimo i o digitalizaciji muzejske građe. A danas gotovo da nemate novog modernog muzeja koji u svojim segmentima ne koristi modernu tehnologiju, jer to je ono što današnja publika traži, što voli i što daje jedan poseban doživljaj prezentacije muzejske, ali i druge građe. Muzejske ustanove u gradu Zagrebu otvorit će svoja vrata posjetiteljima s velikim brojem izložbi koje mogu posjetiti. A kao i svake godine, eto, u krugu Zagreba sudjeluje 30 muzejskih ustanova, tako da svi posjetitelji koji će se naći u našem glavnom gradu će moći na neki način i pješice obići sve naše muzejske institucije koje su grupirane u centru grada i da kako doživjeti sve one programe koje kolege pripremaju za tu noć. Bjelovarski gradski muzej će u Noći muzeja obilježavati 70. godišnjicu postojanja te ustanove, te će posjetiteljima izložiti izložbu 70 neobičnih predmeta. Zavirite u svijet muzeja, educirajte se i uživajte u razgledavanju povijesti, sadašnjosti i digitalnoj budućnosti. Tko zna, možda se upravo među vašim mlađim članovima obitelji kriju budući umjetnici ili kustosi, koji će nam jednog dana prenositi ovu važnu umjetnost.
Đuro Vidmarović je hrvatski književnik, povjesničar i likovni kritičar iz Zagreba. Bio je hrvatski politički dužnosnik i diplomat. Objavio je više knjiga, pjesama i književno-povijesnih raščlamba, osvrta i prikaza, a bio je i urednik nekoliko knjiga iz područja povijesti i književnosti. 2017. godine izabran je za predsjednika Društva hrvatskih književnika, gdje ga je pri dolasku na tu funkciju dočekala nekolicina problema. O kakvim je problemima riječ i hoće li ih uspjeti riješiti, otkrio nam je u intervju tjedna. Gospodine Vidmarović, vi već ukupno godinu i pol obnašate funkciju predsjednika Društva hrvatskih književnika, pa za početak nam recite kako ste situaciju zatekli svojim dolaskom. Hvala što ste me pozvali. Zatekao sam dosta, kako se kaže u frazi, turbulentnu situaciju u Društvu književnika, hrvatskih književnika. Zapravo ona je takva otkad sam ja član. Dakle, rekli bismo ništa novo, uvijek je književnik izložen nekakvim zahtjevima, željama, s jedne strane mogućnostima, s druge strane, ali konkretno kada sam postao predsjednik, veliki problem nam je, su bili imovinsko-pravni odnosi ovdje gdje se sada nalazimo. Je zgrada poslije rata 45. oduzeta vlasnicima, a nakon demokratskih promjena 90. oni su postavili zahtjev za povratom svoje imovine. I sad smo mi ovdje bili na nebu čardak, ni na nebu, ni na zemlji. Nastojali smo tako jednom sudskom parnicom zamoliti i da uvaže da je tu ipak nekakvo ulaganje bilo i tako dalje, da odgodimo to iseljavanje. Ali i država imala u svakoj od prostorija jednu petinu, četiri obitelji i država. I konačno, zahvaljujući mladom ministru Mariću, prošle godine je došlo do sporazuma između vlasnika kuće i ministarstva, odnosno države, pa se država odrekla svojih prava u donjem dijelu zgrade, u prostorijama koje su ekonomski potentnije, a vlasnici su odrekli se svojih prava ovdje. Sad dolazi još drugi čin drame, kako ja kažem. Sad treba pronaći mogućnosti da mi dobijemo pravo stalnog boravka u ovom prostoru. To nije baš jednostavno jer smo na Trgu bana Jelačića i to je atraktivan, a da bismo ga dobili moramo izboriti kod ministarstva i vlade status društva od posebnog značaja. Ipak mi na godinu slavimo i obilježavamo 120 godina postojanja. Tu su najvažnija književna djela napisana, naši članovi su to napisali. Dakle, mi smo nekakvi okosnica hrvatske književnosti. Tu su, dakle, ono što se kaže, dio smo identiteta. I ne može nas, ne bi nas se trebalo izjednačiti sa udrugom Svaka čast, Ljubitelja ptica, pjevica i tako dalje. I sad, to je još u procesu. Nadamo se da će to dobro završiti. Drugi je problem koji sam naslijedio, a i moj prethodnik je to isto naslijedio, a to je položaj knjige nakon demokratskih promjena. Nestalo je više državne kontrole ili ideološke kontrole, ali se pojavilo jedno zvjersko tržište koje knjigu tretira kao robu. Kad se objavi djelo na tržištu, ona mora donijeti neku zaradu. I sad smo se našli u situaciji kao književnici. Ako hoćeš objaviti knjigu kod privatnog nakladnika, on ne može to učiniti na svoj vlastiti trošak, odnosno računajući na gubitak. A elitna u pozitivnom smislu, vrijedna, estetske vrijedna književna djela nemaju takvu tržišnu prođu. Ako ih prodamo 200-300 primjeraka, mi to nazivamo knjiga uspješnica, bestseller. Dakle, tu država mora pomoći jer imamo malo recipijenta, mi smo mali narod. Dakle, imamo tu paradoksalnu situaciju. Nema više kontrole, ali tržište je neumoljivo. I sa što učiniti? Što je književnik učiniti? Ili podilaziti tržištu, pa pisati pornografiju, polopornografiju, političke tračeve i tako dalje, ono što nailazi na podršku šire javnosti pa se prodaje, ili čekati nečiju milost, ili rukopis stoji u ladici. A to je najlošije rješenje i ono frustrira svakoga autora. Tako da moramo ovisiti o ministarstvu, odnosno o državi. Ako želi očuvati tu razinu koju smo ostvarili, želimo ju zadržati, a imamo kapacitete, ne možemo bez podrške države i zato svake godine država
stimulira rukopise jasno kroz natjecanja ili pojedine autore koji predlaže određeni rukopis dobiju stipendiju kako bi ga mogli uspješno ostvariti. Ministarstvo kulture je krajem 2018. godine obećalo da će isplatiti naknade najčitanijim književnicima, pa kakva je situacija po tom pitanju, odnosno je li NSK bilo dostavilo popis najčitanih književnika? Jako su se kolege o tome obradovali, posebno oni koji su čitani. Znate, svaka kuna, kaže se svaka lipa je dobro došla. Bila je dosta, moram priznati, natjecanja oko toga, birokratiziranja, možda potrebnog, možda nepotrebnog. Mislim da je sa 2016. počelo isplaćivanje. Dakle, ipak se tu kasni. To je stvar ministarstva, ne bih htio nikoga kritizirati. Mi smo preuzeli na sebe ulogu posrednika, pa snosimo i nervozu kolega koji očekuju da se taj honorarčik isplati, a vjerujem da će ministarstvo učiniti svoje. I sadašnja ministrica je zainteresirana da to bude riješeno na najkvalitetniji način. Na koji način se Društvo hrvatskih književnika misli približiti mlađoj čitateljskoj publici i mlađim književnicima? Hvala što ste postavili to pitanje. U neki način na terenu ja čujem, pa i od ozbiljnih ljudi, da smo mi društvo gerontološko. Nismo. Pazite, ne možete od srednjoškolca očekivati da stvori genijalno djelo, relevantno književno, a primamo ljude sa nekakvim talentom i književnom relevantnošću. Nisu svi Vesna Parunda, ne znam, 24 godine objavila Zora i Vihore, Tadijanović, tako, ne znam, Zlatko Tomić, Čertoga, ne razumijem. Obično ide nekak evolutivan proces sazrijevanja, ali po našem statutu ja kao predsjednik imam pravo mlađeg kolegu, mlađeg od 30 godina, koji ima jednu knjigu, ako je izrazite književne vrijednosti verificirane od književnih kritičara, direktno primiti u društvo bez procedure koja je predviđena za ostale. Imamo lijepi broj takvih, jeli, i to je stimulans za njih. A ostali koji su stariji od 30 godina moraju podnijeti molbu, imati dvije ili tri knjige relevantne, književno vrijedne. Povjerenstvo koje imamo ocjenjuje njihovu vrijednost i predlaže onda upravnom odboru da ih primi u Društvo književnika. I za kraj mi otkrite što posjetitelji Društva hrvatskih književnika očekuju ove godine, hoće li se dalje održavati tribine, hoće li biti novih izdanja časopisa, nagrada i što će se događati u temeljnim ograncima. Tako je. Dalje, dakle, časopisa Republika, koji izlazi dugo godina, koji je doista kvalitetan, izlazi redovito. Časopis Bridge, kojemu želim posvetiti puno pažnje, uređuje ga mladi književni kritičar, pjesnik i vrlo značajan kulturni djelatnik Davor Šalat. Tu se prevode naša djela na strane jezike. Moramo razmisliti možda još kako popularizirati takav časopis ako želimo da nas upozna i šira javnost, bar katedre i ljudi od slavistike i tako dalje, sa veleposlanstva. Uspostavili smo vezu s Ministarstvom vanjskih poslova da ono pomogne u distribuciji i upoznavanju naše književne baštine. Gdje postoje neki ogranci, neki nam vrlo kvalitetno rade. Naprimjer, istarski ogranak ima jednu vrlo kvalitetnu književnu produkciju koja nadilazi samo lokalne okvire, pa onda, ne znam, u Podravini, u Koprivnici, slavonski ogranak. Dakle, sve ponekad ovisi i o lokalnoj sredini, o izvorima financiranja i o samim entuzijastima. Mi ćemo dalje održavati naše tribine koje su već postale tradicionalne srijedom i popodne, kad je to potrebno. Svaki naš član besplatno ovdje može imati svoju književnu tribinu. To vodi jako kvalitetno književnica Lada Žigo. Dakle, isto tako da socijalna politika naših kolega, skrb za njihovu starost, dakle, puno toga imamo. Gospodine Vidmarović, hvala vam puno na razgovoru. Hvala vama na pažnji. Dragi naši, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno u istom terminu za točno tjedan dana. A do tada, ako ste propustili neku od naših emisija, možete ih pogledati na našoj web stranici www.mreza.tv. Srdačan pozdrav!